Bivši pripadnici vojne policije kao i drugi branitelji žele se okupljati i kroz svoje svjedočanstvo promicati domovinske vrijednosti, ali i među sobom se družiti te dijeliti, kao što su to činili i tijekom rata, dobre i loše dane. Dio bivših vojnih policajaca okupljao se u županijskoj udruzi, no na području općine Antunovac odlučili su ekipirati se dodatno i angažirati baš na svojem mikropodručju kako bi radili sa svrhom koju su na osnivačkoj skupštini utvrdili. A svrha kao i ostale udruga, okupljanje, druženje, prisjećanje na poginule naše suborce, pomaganje, ima nas koji su u ovim teškim vremenima ostali bez kuća, bez ovoga, bez onoga i to je. Jer sve je teže gledati kako suborci trpe zbog neimaštine i mizornih mirovina, a uslijed takvog stanja dio njih dotukla je i situacija s kreditima u švicarcima, što je dovelo do toga da oni koji su stvorili državu nemaju s čime stvarati svoj dom. Kad bi mogli, prvi projekti bili bi upravo rješavanje egzistencijalnih pitanja nekih od suboraca. Prvo riješiti stambeno pitanje neke koji su ostali bez kojima je kuću odneo prokleti švicarac. Evo, to je to. Njima pomoći na neki način da se pomognu. Jer imaju, stvarno su neki na rubu egzistencije. Da nemaju ni. Nisu, nažalost, u ovome ko nije bio ranjen, imao je sreću ili nesreću da ne bude ranjen ili da ne bude ratni vojni invalid, nije ostvario nikakve primanja, nastavio raditi u civilnom sektoru. Firme su se pogasile i on je ostao na ulici. Prima neku naknadu nedovoljno za život od ministarstva. I tako su braniteljske udruge sve više humanitarne, jer kroz svoje članstvo, akcijama i donacijama nastoje pogurati one koji sami teško mogu dalje. Kao osnovana udruga smjeraju prijavljivati projekte i poslovne inicijative kako ne bi ovisili o milodaru, kažu. Mi smo tek u osnutku, sa šta će dalje biti, ne znamo. Mi ćemo težiti tome, nećemo se samo da smo se okupili, da budemo okupljeni, nego ćemo stvarno raditi da pomognemo jedan drugome. Na neki način možda nova era braniteljskih udruga i djelovanja. Ma naravno, da, mi smo sad već zreliji i pametniji, mi smo 50, 55 plus godina, tako da prošla su ona, ne znam, neka što bi rekli, kako se kaže u narodu, branitelji su se okupili pa jedu, piju. Ne, mislim, ima toga, naravno, ne možeš ni jedno okupljanje napraviti da nekom ne porudiš nešto popit pojest, ali prva svrha je okupljanje ove udruge da se pomogne jedan drugome. Nova Antunovačka udruga broji više od 100 članova. Odlučili su članarinom stvoriti neku odskočnu dasku za administrativni dio, a ubrzo kreću u veće akcije i konkretnije projekte.